Još jedna lijepa vijest u nedjelji djeteta. Djeca iz svih krajeva Republike Srpske koja se liječe u Univerzitetskom kliničkom centru od ove školske godine imaće organizovanu i predmetnu nastavu u roditeljskoj kući u Banja Luci, kako opaka bolest ne bi stala na put ni jednoj lekciji, niti petici u školskom dnevniku. U roditeljskoj kući Iskra nalazi se naša Dajana Mizra, koja sa svojom sagovornicom razgovara upravo o ovome. Dajana, dobro jutro. Dobro jutro, radite. Da, nalazimo se ispred roditeljske kuće Iskra, a udruženjem roditelja djece oboljeli od malignih bolesti Iskra već i drugi niz godina zalagali su se za to da djeci koja borave na dugotrajnom bolničkom liječenju ovdje u roditeljskoj kući Iskra bude omogućeno i pohađanje redovne nastave, a to je od nedavno i organizovana je u sklopu toga i predmetna nastava. O čemu je zapravo riječ, kako to sve izgleda, ovoga jutra razgovarat ću sa Katicom Kerkez, upravnicom roditeljske kuće Iskra. Dobro jutro, želim. Dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav gledalcima Radio Televizije Republike Srpske. Evo, rekoh ja na početku, djeca iz svih krajeva Srpske koja borave na liječenju na kliničkom centru, omogućeno je i pohađanje redovne nastave. Kako to sve izgleda, gdje se odvija i da li je počela nastava? Jeste, počela je nastava. Znači, škola u roditeljskoj kući faktički postoji od 2017. godine, s tim da se odvijala samo razredna nastava, znači za djecu nižih razreda osnovne škole, a ove godine uz veliko razumijevanje u Ministarstvu prosvjete kao i direktora dvije škole koje su određene za odvijanje, sprovođenje nastave, uspjeli smo da organizujemo i predmetnu nastavu, što nam je zaista drago. Osim ovom školom u našoj roditeljskoj kući obuhvaćena su sva djeca koja se nalaze na bolničkom liječenju, u stvari oboljela od malignih bolesti. Tako da osim djece koja borave u roditeljskoj kući, a nisu iz Banja Luke, školu u roditeljskoj kući naravno pohađaju i djeca iz Banja Luke koja u pauzama liječenja borave kod kući, ali dolaze u roditeljsku kuću u našu školu. Kada je građena roditeljska kuća, mi smo nekako udruženje imalo u planu tu školu koja je zaista potrebna djeci, tako da imamo učionicu u kojoj oni redovno pohađaju tu nastavu. Nastava se odvija u saradnji sa dvije škole, ako sam pravo. Jeste, to je škola Ivo Andrić i škola Sveti Sava na Laušu. Koliko djece trenutno pohađa nastavu? Trenutno imamo jednog đaka našeg koja je krenula sa tom, ona je treći razred iz Bijeljine, ali od 2017. kako je krenula škola, znači ukupno 17 djece je pohađalo tu školu, s tim da smo imali šestoro djece koja su trebala tu predmetnu nastavu, a nisu je tada imala. Eto tako, koliko nam se pojavi neko dijete, sada će imati mogućnost. Koliko djece znači, ali i roditeljima, pretpostavljam da im mnogo znači kada jedno mjesto imaju sve, bar u blizini da kažem tako. Pa škola je zaista, osim te obrazovne funkcije koju ona zaista ima, na neki način utiče i na psihološko zdravlje djeteta, jer vi njemu jednostavno pružate mogućnost povratka kontrole koju oni izgube, stvarate mu neki, da tako kažem, osjećaj normalnog života koji je sada trenutno prekinut zbog te dijagnoze, zbog njegovog boravka u bolnici, omogućavate mu da se druži sa djecom koji imaju iste potrebe kao i on, znači to djelovanje grupe je jako njima važno i na neki način im kažete da sve ovo je prolazno, ti sad ideš ovdje kod nas u školu i kad završiš sve ovo što se liči, tebe čeka tvoji vršnjaci, tvoj razred i ti nastavljaš sa normalnim životom poslije svega ovoga. Rekli ste da djevojčica iz Biljine dolazi, kako se ona snašla, kako se uklopila sa svojim vršnjacima, kako njene reakcije zapravo? Pa dobro, oni su sada tek na početku liječenja, tako da su u toj nekoj fazi kad im se sve promijenilo i roditelji su zaista bili srećni, jer je to neka, u početku liječenja vama ta škola i nije najvažnija briga, ali kako se liječenje bliži kraju, pojave se problemi, šta dalje, kako dijete da stigne to gradivo, kako da li će izgubiti godinu, dali. Tako da su i oni jako srećni što je to riješeno. A djevojčica, pa dobro, sretna je, ima dvije učiteljice koje će raditi s njom individualno, tako da postoji nešto što je izvan tog nekog bolničkog okvira, jer njima se život svede u ovom nekom na terapije, na pretrage i na čekanje da primiš terapiju, da se vratiš u roditeljsku kuću, tako da sad ima neku obavezu iz tog nekog stvarnog života i može da se bavi nekim drugim stvarima, a
ne samo da razmišlja o bolesti, o krvnim slikama i ostalim. Mi smo ovdje prije roditeljske kuće bili negdje prije 2 mjeseca otprilike i to jednim lijepim povodom kada je jedna djevojčica donirala svoju kosu. Od tog momenta koliko ste dobili donirane kose, nadam se da nije samo stalo na jednom broju. Ma nije, ni slučajno, svakodnevno nam stiže kosa, tako da ne znam točan broj pošto ne brojim, ali evo, svaki dan otprilike po 2-3 donatora se pojavi koji nam donose kosu. Imamo mnogo upita i putem Facebooka i Twittera i ljudi nas zovu na telefon. Juče nam se javila majka jedne djevojčice koja se u djetinjstvu liječila od maligne bolesti i koja će nam, oni su inače iz Potrvaroša mislim, i ona je od tada puštala kosu, dugo se nije šišala, sada ima 11 godina i donijeće nam svoju kosu, što je onako jako lijepa priča. Prije samog uključenja vi ste mi rekli da u nedjelju sada imate jedan jako lijep događaj, u pitanju je humanitarna trka. Jeste, u okviru drugog Banja Luka maratona održava se fan run trka koja ove godine ima humanitarni karakter i posvećena je udruženju roditelja Iskra. Trka će se je 9. oktobra u 10:30. Start trke je ispred na Trgu Krajine, a završetak je kod Kamene kuće na Kastelu, pa eto ja bih pozvala sve da dođu. Trka je 1,2 km. Ne morate svi da trčite, ko može da hoda, nek hoda. Djeca mogu doći na rollerima, mogu mali na biciklima, mame sa kolicima, zašto da... Važno je učestvovati na neki način. Jeste, važno je učestvovati. Na taj način smo nekako spojili taj naš zlatni septembar, koji je inače mjesec podrške djeci, i evo tu nedjelju djeteta koja govori o pravima djeteta. Jedno od prava je svakako pravo na igru, zabavu, slobodno vrijeme, i tako da pozivamo vas da dođete, da se družimo i nadamo se da će biti lijepo. Hvala vam na izvanom vremenu. Hvala vama, pozdrav svima. Evo, radim te toliko za ovo javljanje. Studio.